Danas pravimo jedno neobično jelo, to su pohovani cvjetovi od tikvice. Za ovo jelo potrebno nam je 10 cvjetova tikvica, 4 do 5 velikih kašika brašna, 1 decilitr mlijeka, 1 jaje, 1 mala kašika vegete i 1 mala kašika soli. Za pohovanje koristimo muške cvjetove koji rastu na dužoj stabljici. Nožem odstranimo zeleni dio i izvadimo tučak. Ovako izgledaju pripremljeni cvjetovi za pohovanje. U zdjelu dodamo 1 jaje, i dobro ga umutimo. Zatim dodamo 1 malu kašikicu soli i 1 malu kašikicu vegete. Dobivenu smjesu ponovo umutimo. Dodamo 1 decilitr mlijeka i 4 kašike brašna. Sve to dobro umutimo. Ako je smjesa rijetka, dodamo još 1 kašiku brašna. Znači mora smjesa biti gušća od smjese za palačinke. Cvjetove uvaljamo u smjesu koju smo dobili. I pržimo u vrelom ulju. Cvjetove povremeno okrećemo dok dobiju zlatno žutu boju. Nakon toga pohovane cvjetove tikvice vadimo na ubrus da upiju višak masnoće. Ovo izvrsno jelo serviramo sa sezonskom salatom. Voli vas vaša Dina.